Novosti što se tiče vodika u Hrvatskoj ima jako puno, dakle i samim donošenjem ove strategije za vodik, dakle istaknuti su neki kratkoročni pa i dugoročni ciljevi, ali ako gledamo kratkoročno do 2030. godine, dovoljno je samo da pogledamo nacionalni plan oporavka i otpornosti od 2021. do 2026. kojime je predviđeno instalacija najmanje 6 punionica vodika, 350 i 700 bara. Potom se očekuju subvencije građanima za kupnju automobila na alternativna goriva, bilo na baterije, bilo na vodik. Dakle, negdje oko 2000 automobila će biti sufinancirano. Također, plan je uvesti 70 autobusa za javni gradski prijevoz kako bi se taj prijevoz dekarbonizirao. Također se očekuje i instalacija najmanje 30 MW elektrolizatora za proizvodnju obnovljivog vodika.